ima naslov Bljak. Dan je bljak, došla je Marina sestra L. Imenjakinja moje drage L, nikako ne zatvaraju vrata, glasovi prepirke dernjava. Nekoliko puta sam ustajao i zatvarao vrata. Konačno su zatvorili vrata, glasovi sa ulice, zvuk bušilice i kuckanje radnika na skelama. Pljuvanje susjedke s prozora, sunčano je. Razmišljam o šetnji i kavici u vrtu, a opet ne mogu nigdje. Čeka me spremanje ručka, razgovor sa L o posvemašnjoj svjetskoj krizi, tupe instrukcije Mare kako da koristim kuhinski pribor i pripremam namirnice. Mara i L se svađaju. Kako si samo tvrdoglava, sve smrdi, čisti sama, govori L. Vrata su ponovno otvorena. Nije dobro, govori L, izlazi na dvorište. Kratko priča sa susjedkama, vraća se unutra, vrijeme za spremanje ručka. Dan je bljak. Mučim se na www.litcon.org, neke zagonetke, notepad, tag i tako dalje. Čudo javlja grešku i veza se prekida. A satima sam čeprkao i nisam završio. Mara i El raspravljaju o čumuru i šupama. Ne mogu uspostaviti vezu. El odlazi popodnevnim autobusom. Obuzima me dragost, mogu biti sam, derati se, biti, otresiti zao. Svaki šum će nestati, rezat ću pileće grudi i bijeli luk. Čistiti mrkvu i kuhati juhu. Gomilat će se suđe i prljavština, s gađenjem ću pljuvati u sudope. Svako od nas radi taj posao već nekoliko mjeseci. Mi smo noćni ronioci. Montiramo cijevi u kanalima. Cijevi koje odvode vodu iz kanala. Kako te iste cijevi zatvaramo i vodostaj kanala se povećava. Kao ronioci nismo mogli naći drugi posao. Skinuh masku s glave. Naslonih se na betonski zid i pokušam gledati ispred. Voda se zamuti i bi mi lakše. Velika cijev je blještala ispuštajući svjetlucavi zelenkasti pjesak. Vidjeh slike koje se uvijek prikradaše mojim pričama. Slike koje bestidno izražavaju cijeli ovaj kanal u kojem ronim. Plutam. Vežu me debelim užetom. Dižu me. Pokraj ograde plaču. Uže puca. Padam u vodu.